Tomašević sustavno radi diskriminaciju naše djece, naših građana grada Zagreba, odbijajući izjednačiti financiranje od strane grada, jednako vrtiće kako gdje je osnivač grad Zagreb, tako i privatnih i na kraju i vjerskih vrtića. Ovih dana, evo, čuli smo i u medijima da iz razloga, to je posljedica toga, što je manje sufinanciranje od strane grada, a posljedično i povećanje plaća odgojiteljima, privatni vrtići su najavili sad od jeseni povećanje svojih usluga koje će iznositi između 150 i 250 eura. Na tu nejednakost i diskriminaciju kako roditelja, tako i naše djece upozorila je i pučka pravobraniteljica. I ona apelirala prema gradu da se izjednače cijene. Znači, neovisno o tome da li je osnivač privatna osoba, vjerska zajednica ili jedinica lokalne samouprave. Pogotovo stoga što u gradu Zagrebu nije omogućeno svoj djeci da pohađaju vrtić. Mi u HSLS-u smatramo da svako dijete u gradu Zagrebu mora imati zajamčeno ista prava. Jer naime i njihovi roditelji, znači te djece koji su se upisala i u privatne vrtiće, uplaćuju proračun isto, ako ne i više, kao i roditelji one djece koji su se uspjela upisati u gradske vrtiće. Još jednom ponavljam, u slučaju da je Zagreb osigurao smještaj svoj djeci u vrtićima gdje je osnivač grad Zagreb, onda bi to, da tako kažemo, pilo vodu ova izjava gradonačelnika da neće više financirati privatne vrtiće, ali oni ostvaruju dobit. Naravno da moraju ostvarivati dobit, zato se i zovu privatni poduzetnici. Ali opet ponavljam, nije u redu i na kraju krajeva tu se krše i ustavno pravo i konvencijsko pravo djece. Imate konvenciju o pravima djece. Znači svakom djetetu u gradu Zagrebu mora biti zajamčeno po istim uvjetima i po istoj cijeni boravak u vrtiću, što u ovom trenutku nije ostvareno.